Dobar dan svima. Evo, baš sam začuo, novi rekord smo barem postavili što se tiče sada ovdje članova na ovoj preskonferenciji. Drago mi je, trebala je preskonferencija biti u utorak, malo se odužilo sve. To ne znači da je sada loše da smo danas ovdje. Imali smo malo posla, to smo odradili sada u zadnjih par tjedana. Ja mislim da smo to odradili kako treba. I sada smo to zaklopili. Danas, vidite, nisam prvi puta ovdje, ali sad prvi puta baš službeno sam se predstavio ovdje svima i možemo krenuti na posao. Ja sam sada, iako još nismo ništa bili ni objavili ovome svemu, već sam dosta toga pročitao, manje više skoro sve je bilo i istinito i o meni i ko preuzima, šta preuzima. Ja inače, vidjeli ste možda, bavim se sportom, ne više aktivno, nažalost, to je vrijeme prošlo, ali sa sportom što se tiče sa biznis strane, što se tiče sa menadžmenta, to je moje glavno. Što se tiče samoga nogometa, i to vjerovatno znate, vlasnik smo, moja tvrtka je vlasnik Viktorije iz Berlina i Austrije iz Klagenfurta. I sada Šibenik je treći klub u toj našoj firmi s maloj, koji ćemo mi u buduće imati u portfoliju i s kojim ćemo upravljati. Treba krenuti sada na posao, treba momčar postaviti što prije. Ja mislim da nije velika tajna, da moramo još nešto učiniti što se tiče momčad, moramo se tu još malo popraviti i malo donaknati što se tiče igrača. Tu smo u punom pogonu, već smo u dogovorima bili prije toga, ali naravno neke stvari se prvo moraju završiti i odraditi da se drugi korak mogu napraviti. Tu smo sada, to ćemo sada krenuti, već smo krenuli i možete očekivati sada u idući par dana i još u prijelaznom roku da će biti još jedna, druga, treća možda promjena, da će nam to pomoći se stabilizirati. Ja mislim da isto nije tajna kad kažem primarni cilj ovih sada 5 mjeseci koji su ispred nas jest Šibenik mora ostati i hoće ostati u prvoj ligi. Što se tiče sportskog direktora, to već danas mogu predstaviti, ovo sa moje desne strane, Hrvoje sjedi kraj mene, on će preuzeti od ovog dana poziciju sportskog direktora i već smo, kažem što rekao, u punom trku, a što se tiče sastavljanja momčad, odraditi za sada drugu seriju u ovoj sezoni, da bi, kažem, što prije isplivali iz one pozicije gdje jesmo.